Dobrodošli u 10. tjedan fitness izazova i pozdrav svim gledateljima televizije K5. Stigli smo i do 10. tjedna, nekako mi se čini kao da je bilo prije nekoliko dana kada sam rekla evo nas u 3. tjednu. Imala sam osjećaj kao da nikada neće doći i taj 10. tjedan, ali evo stigao je. Osmijeh na mom licu sve govori, sretna sam, motivirana sam, stigli su i rezultati i samim time odmah nekako me gura prema naprijed i da i dalje pazim na prehranu, da dolazim redovito na treninge, da redovito naravno odlazim i na tretmane. U 10. tjednu, kako smo i zacrtali, znači što se tiče samih rezultata, što se tiče kilaže kod Dine, sve ide po nekakvom planu, tako da i dalje sam zadovoljan. Sada nam preostaje onaj pravi finiš. Dolazi do malih izmjena u samom programu treniranja. Do sada smo radili trosetove. Od ovog tjedna počinjamo raditi gigantske serije. Znači veliki broj vježbi, veliki broj vježbi po mišićnim skupinama, tako da će biti puno veći utjecaj samih vježbi na pojedine mišićne skupine i s tim ćemo postići bolje pražnjenje prilikom cikliranja ugljikohidrata i naravno bolji rezultat u smislu redukcije potkožno-masnog tkiva. Kardio treningu, znači tjedno smo podijelili na kontinuirani, ono klasičan trening footing, takva treninga će imati dva i jedan intervalni, znači jaki kardio trening. To je trening u kojem se izmjenjuju ciklusi brzog, odnosno trčanja u šprintu i ciklusi sporog hodanja ili laganog trčanja. Ovisno naravno o pulsnim vrijednostima koje ćemo postizati u samom treninga. Ponekad sam i sama sebi dosadna koliko puta spominjem svoju grupu na Facebooku, Filomena izazov by Dina Bujas, ako niste lajkali, lajkajte odmah. Ali jednostavno smatram da je to jedan odličan način na koji komuniciram sa svim gledateljima i gledateljicama. Jako puno poruka mi šaljete, što me stvarno svaki puta raduje. U posljednje vrijeme naročito sam dobivala upite sa savjetima, odnosno s pitanjima kako dovesti u formu se do ljeta u najkraće vrijeme, koje vježbe preporučam za bokove, koje za trbuh. Pa sam ja, osim što sam ja naravno osobno odgovorila, ja sam odlučila priupitati trenera svoga da vam možda i on pomogne, tako da zajedno s nama vježbate i naravno do ljeta ostvarite željeni rezultat. Sistem treniranja gigantskih serija vidit ćete u predstojećim emisijama, tako da ću vam pobliže objasniti i pokazati što to znači. Dakle, danas nećemo pokazati to, nego ćemo danas se više koncentrirati i pokušati odgovoriti našim vjernim gledateljima na pitanja koje su postavljene. Danas ćemo prikazati vježbe koje će obraditi problem bokova i problem trbuha. Ovaj dio je bitan, ja trebam biti bitan. Kad podigneš noge, gornji položaj lagano zarotira kuk i vrati noge. Znači, tako uključeno da maksimum aktiviraš trbuh. Ako podižeš samo noge, tada ti praktički dosta utječe ovaj pregibač kuka. I on je najaktivniji. S
Što mi vježbamo ovo su, znači, ovo su kontrakcije trbušnjaka, rektus abdominis, velikog trbušnog mišića. Kada bi mi podizali se skroz do gore, tada, znači, osim velikog trbušnog mišića, vježbali ponovo pregibačku. Pa recimo da je ovdje bila manja greška nego u ovom prvom slučaju da se podižemo do kraja, nego da radimo samo kontrakcije, a samo kontrakcije, izda. S ove dvije prethodne vježbe što smo radili, to su bila viseći trbušnjaci, tu smo pokušali dominantno pogoditi donji dio trbušnog mišića. Kažem, pokušali iz razloga što bilo koje aktivnosti trbušnog mišića, praktički trbušni mišić cijeli radi. I uvijek, u praksi uvijek povlači onaj dio koji je snažniji. Znači sad, konkretno kod Dine, ćemo staviti pretpostavku da je to gornji dio trbušnog mišića, ali recimo da smo dali s ovom vježbom naglasak na donji dio rektusa. Kod ove druge vježbe smo radili gornji dio, odnosno pokušali smo dominantno raditi gornji dio trbušnog mišića. Sljedeći korak nam je raditi bočne, ove oblikus. S tim da kod ove vježbe, odnosno sa brojem ovih vježbe, treba biti oprezan iz razloga što on može prouzročiti hipertrofiju mišića, odnosno može narast, tako da bi se širija kuka. Tako da, recimo, omjer bi bio da više radi se taj trbušni, veliki trbušni mišić.